Veliki pozdrav, moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam dati jedan izuzetno krasan i jednostavan recept za čaj od lovorovog lista. Sve ono što ćete mi raditi i sa ovim sastojcima koje ću vam reći, imat ćete značajno poboljšavanje vašeg srca i krvnih žila. Djelovat ćete jako dobro na funkcioniranje mozga, na funkcioniranje jetre, na funkcioniranje bubrega. Imat ćete jako krasno poboljšavanje imuniteta u kratkom vremenskom periodu, blagotvorno ćete djelovati na gubitak kilograma i puno toga nama radi ovaj super jednostavni čaj kojeg možete konzumirati na razno razne načine, a reći ću vam na kraju emisije kako vam je preporučeno ovakaj čaj konzumirati. A sastojci su nam sljedeći. Sve što nam je treba je dva osušena lovorova lista, jedna mala žlica mljevenog ceylonskog cimeta, 150 ml vode, 50 ml bademovog mlijeka i jedna mala žličica meda. Dakle, ovo su super jednostavni sastojci, a izuzetno su zdravi za naš organizam. Sve što trebate je jednostavno napraviti čaj od lovorovog lista i prije svega sada cimeta. Sve što ćete uzeti, skuhat ćete ili prokuhati 150 ml vode. I u tih 150 ml vode, recimo u štednjaku, dakle kuhate, ubacite dva lovorova lista i jednu malu žličicu ceylonskog cimeta. I to ćete mi jednostavno kuhati nekakvih 10 minuta. I nakon 10 minuta prokuhavanja, vi ćete ovakav sad pripremljeni čaj procijediti kroz sito ili kroz gazu i usipat ćete mi ovih 150 ml sada čaja od ceylonskog cimeta i lovorovog lista u jednu šalicu. I sve što trebate je unutra dodati 50 ml bademovog mlijeka i ako mi niste dijabetičar, možete dodati jednu žličicu samoga meda. Ukoliko ste dijabetičar, konzumirat ćete mi recimo nekakve umjetne zaslađivače kao što se nazivaju stevija, eritritol ili slično. I vi kada ovakav čaj pijete, konzumirate, imat ćete iznimne zdravstvene blagodati za vaše tijelo. Dakle, ne može biti jednostavnije napraviti. Koliko vi njega smijete konzumirati, ja bi osobno za veliku većinu osoba preporučio da ga pijete svaki dan, recimo 15 dana. I obavezno nakon 15 dana napravite pauzu od 10 do 15 dana, pa opet cijeli proces možete ponavljati nekoliko puta godišnje. Nevjerojatno je zdrav, nevjerojatno jednostavan napitak koji značajno će poboljšati vaše zdravlje. Konzumirajte i vidit ćete iznimne zdravstvene blagodati. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa kojim sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal, kliknete na ikonicu zvona i potpunosti besplatno se budete pretplatnik moga Aura Centar kanala i ono što ćete napraviti, postati ćete dio jedne velike zajednice mojih dragih pretplatnika i gledatelja iz cijeloga svijeta, a ja ću se svaki dan potruditi vama dati nove zdravstvene informacije koje će poboljšati vaše zdravlje. Hvala što me pratite do druge teme, lijep i ugodan pozdrav! Bolesti same kralježnice postaju jedan izuzetno veliki problem u praktično svim zemljama svijeta. Jer mi živimo u modernom načinu života gdje veliki broj vas nažalost je oboljelo od nekih bolesti koje se nazivaju diskus hernija, protruzija, recimo spinalna stenoza, možda imate nešto što se naziva osteoartritis ili artroza kralježnice. Postoje bolesti koje se nazivaju spinalne stenoze, ankilozantni spondilitis i puno tih bolesti ja vam u svojoj ordinaciji usko specijalizirano liječim. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta i u svome životu sam izliječio desetke tisuća ljudi na specijalnim metodama liječenja koje ja radim kod sebe u ordinaciji. Ono svi što možete očekivati u mome liječenju, da ću ja vama u mojoj ordinaciji dati najbolje oblike fizikalne terapije i rehabilitacije gdje ćemo liječiti vaše bolesti i oboljenja i možete očekivati da ću vama preporučiti najbolje prirodne oblike liječenja koje će vašim bolesnoj kralježnici dati najbolju šansu za trajno, sigurno liječenje bez ikakvih nuspojava.
mojoj ordinaciji ću vam omogućiti pravilne režime prehrane, naučit ću vas koji su vam dodaci prehrani najbolji u vašem životu za liječenje vaših bolesti i oboljenja. I puno toga ćemo raditi ne bi li ja vas uz liječenje dovoljno educirao da vi na kraju krajeva živite jedan izuzetno zdrav i produktivan život koji svi vi zaslužujete. A svi moji dragi gledatelji, ukoliko želite doći u moju ordinaciju i dopustiti meni da ja izliječim vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura centar na ove naše brojeve telefona iz inozemstva ili kontaktirajte naš Aura centar na ove brojeve telefona iz Hrvatske. I sve što trebate naručiti se ovdje kod mene u ordinaciju, ja osobno ću vam ovdje omogućiti jedan izuzetno krasan smještaj ovdje kod mene u Valpovu u Hrvatskoj i mi ćemo se svi zajednički potruditi da izliječimo vaše bolesti na najbolji mogući način.